Hodanje, trčanje, skakanje, bacanje, sve su to osnovne čovjekove kretnje, ali isto tako pojedinačne discipline u atletici koje pridonose razvoju, ali isto tako sveobuhvatnom psihofizičkom statusu čovjeka. Naravno, zbog toga o atletici pričamo kao kraljici sportova. Moj današnji sugovornik je predsjednik Zagrebačkog atletskog saveza, također i dopredsjednik Saveza sportova grada Zagreba, Marko Jakopović, dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu, dobar dan vama i gledateljima. Ovo je jedna od temeljnih i najrasprostranjenijih disciplina. Kakva je situacija u Hrvatskoj? Pa, atletika, kao što ste rekli, je kraljica sportova, je vjerojatno vodeći olimpijski sport kad su olimpijske same igre. U Hrvatskoj je situacija, ja bih rekao, jako dobra, jer na zadnjim olimpijskim igrama je atletika osvojila 3 medalje, 2 zlata i broncu, s čime smo bili najuspješniji hrvatski sport i sudionik olimpijskih igara. Ono što je naravno problem kod atletike, što je jako puno disciplina, jako puno mogućnosti u atletici, ali što je savršeno kod atletike da se svaki čovjek može baviti trčanjem ili hodanjem. Tako da to sve spada u atletiku. Ne treba imati organiziran klub, dovoljan mu je nasip, Maksimir, šuma, cesta gdje se može baviti rekreativno atletikom. Rekli ste najuspješniji ljetni olimpijski sport, da stavimo skijanje na stranu i zimski. Jeste li uspjeli to kapitalizirati? Pa mislim da jesmo. Zahvaljujući gradu Zagrebu uspjeli smo prošle godine dobiti prvu dvoranu na ovim prostorima. Atletsku, što je, ja mislim, ključni preduvjet za daljnje uspjehe naše atletike, jer mi smo do sada bili odlični u bacačkim disciplinama, sprinterima i skokovima koji se mogu napraviti i određivati treninzi u manjim dvoranama. Međutim, za svako trčanje duže od 200 metara je potrebna atletska dvorana kako bi se mogli sportaši adekvatno pripremati. Do sada su išli na pripreme u Budimpeštu, Beč, čak i Beograd. Međutim, sad smo napravili stvarno veliki iskorak od prošle godine, pa ćemo vidjeti što će to donijeti ovoj proljetnoj i ljetnoj sezoni ove godine. S početkom godine vrlo su aktivni atletičari, pa tako već su krenula neka natjecanja, kvalifikacije za Europsko dvoransko prvenstvo u Glasgowu. Tako je, već imamo nekoliko normi. Andraja Ivančević, Stipe Žunić, jučer je Ivašković istrčao normu na prvenstvu Hrvatskoj dvorani, tako da smo po prvi puta jučer održali prvi put kompletno prvenstvo Hrvatske u dvorani u Hrvatskoj, jer spora sada ove kaže da je manje boli, ja držim fige, neće nastupiti koliko znam u Glasgowu, ali se sprema za svjetsko prvenstvo koje je u krajem rujna početkom listopada ove godine, tako da držim fige da uzmem medalju. Kakva je situacija sa mladima? Znamo za Sandru, za Saru, za Stipu Žunića. Dolaze nam mladi, navodno ima jedan jako dobar mladi dečko, već se kvalificirao, ostvario normu na 800 metara za Glasgow. Ima jedan mladi dečko koji je prošle godine nastupio na europskom prvenstvu seniorskom već, a bio je junior u Berlinu i ove godine istrčao već normu na svoje praktički prvoj utrci u Americi. On je nažalost na studiju u Americi ili na sreću. Pa se bojim da nažalost neće moći nastupiti, jer mislim u Glasgowu, jer mislim da u isto vrijeme prvenstvo američko na kojem se kvalificirao, pa će, mislim da će tamo nastupiti. Ali to je fenomenalna vijest, on je prva godina senior, ima 20 godina i već je ostvario normu za europsko prvenstvo u dvorani. Kakvi su ciljevi i planovi u 2019. što se tiče atletike i ovih važnih događaja? Pa Zagrebački atletski savez ima, ja bih rekao, dvojaku ulogu. Jedno je taj vrhunski sport koji podržavamo zajedno sa SSGZ-om, znači Sportskim savezom grada Zagreba, gdje se financira najveći broj zagrebačkih atletičara, gdje i sa gradom Zagrebom i gradskim uredom za sport i mlade, gdje ćemo pokušati osigurati što bolje uvjete za naše atletičare vrhunske. Međutim, onda znači jako velik dio, dobar dio sredstava se ulaže u mlade atletičare, perspektivne, da bi oni što bolje nastupili. Ove godine imamo i broj natjecanja za mlađe kategorije. A drugi dio Zagrebačkog atletskog saveza je popularizacija trčanja, pa organiziramo dvije cestovne utrke, jedna je Holjevka koja je 3.3. pa pozivam sve da se prijave na tu utrku. Imamo novost ove godine za Holjevko, bit će utrka i na 5 i na 10 km. Bilo do sad samo na 10 km. I onda naravno vrhunac, ja bih rekao, za hrvatske cestovne trkačke sezone, Zagrebački maraton, tradicionalni koji se održava 13.10. koji je prošle godine bio najbolji do sada, odnosno najmasovniji, pa se nadamo da ćemo ove godine biti još bolji i mogu samo najaviti da ćemo napraviti neke novosti. Tamo imamo 3 utrke, utrku maraton i polumaraton i utrku građana. Ne smijem još reći točno dok ne završimo pregovore, napravit ćemo velike novosti na utrci građana i mogu samo najaviti da ćemo početkom ožujka otvoriti prijave, tako da pozivamo sve naše građane i gledatelje da se koji se žele baviti atletikom, rekreativno i ozbiljno, da se prijave. I onda zove vrhunske kruna Grand Prix. Kruna je svjetsko prvenstvo u atletici za ovih naše najbolje, znači Sandru Perković prije svega, koja se tijela javnosti očekuje ponovo zlato.
Tako da ona je postavila visoke standarde, ona se, koliko ja imam informaciju, savršeno priprema. Biće u odličnoj formi ove godine. Ove godine će biti malo specifično to svjetsko prvenstvo, jer se ono će biti mjesec i pol do dva čak kasnije nego što inače, zbog vremenskih i klimatskih uvjeta u Dohi, gdje će biti jako vruće. Tako da će biti jako specifično, jako teško se pripremiti, odnosno ne jako teško, nego neobično. Niko ne zna što napraviti, da će ovi dijamantna liga će završiti već krajem kolova za početkom rujna, pa ćemo onda vidjeti šta će biti ovih mjesec dana za pripreme. Tako, za sve najbolje svjetske sportaše. Tako da mi držimo fige da će Stipe uspjeti ponoviti uspjeh iz Londona prije dvije godine, da će Sandra ponoviti uspjeh i biti, odnosno poboljšati, osvojiti ponovo zlato. Evo, sretni smo zbog vas da to tako napreduje. Još više dvorana, još više atletičara. Ne smijemo zaboraviti Ivana Veštića, predsjednika Hrvatskog atletskog saveza. No, Sport nedjeljom ide dalje. Ostala nam je točka na i odjava emisije.